Disciplinski postupak protiv glavne tužiteljice Gordane Tadić je montiran. Cilj je uklanjanje Tadićeve zbog njezine borbe protiv kriminala i korupcije. Ured disciplinskog tužitelja pri Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću BiH UDTVSTV BiH podigao je tužbe protiv čelnika državnog pravosuđa, i to predsjednika suda Bosne i Hercegovine Ranka Deberca i glavne državne tužiteljice BiH Gordane Tadić. Na teret im se stavljaju disciplinski prekršaji, nemara ili nepažnje. Prema važećim propisima, predsjednik VSTV-a formira disciplinske komisije koje će utvrđivati odgovornost nosilaca pravosudnih funkcija. No, vratimo se konkretnim disciplinskim tužbama. Dana 12.07.2021. godine. Pred članovima prvostepene disciplinske komisije VSTV-a jučer je okončana glavna rasprava po disciplinskoj tužbi protiv glavne tužiteljice državnog tužilaštva Gordane Tadić. Obrana tužiteljice Tadić je zatražila da se ista oslobodi svake odgovornosti. Između ostalog, Tadić je na početku disciplinskog procesa ustvrdila da se protiv nje vodi montirani disciplinski postupak upravo iz razloga što tužilaštvo BiH radi na predmetima visoke korupcije i organiziranog kriminala. I ovo jest točno, no, da je tužba protiv Gordane Tadić montirana i da nema minimum disciplinskog prekršaja pokazuje i sljedeće. TCMS tužba protiv Gordane Tadić sadrži dvije točke. Prvom tačkom Gordana Tadić je tužena zbog zloupotreba sistema TCMS koji automatski dodjeljuje predmete. Iako je bila obavezana pravilnikom o TCMS-u, Tadićeva ovaj sistem nikad nije koristila prilikom dodjeljivanja predmeta. Koristila ga je tek za vođenje predmeta koje je prethodno dodjeljivala po svom nahođenju. Zbog takvog postupanja dobila je i navodno upozorenje VSTV-a koje je ignorisala. Inače, ključne predmete su dobivali Oleg Čavka, Vedrana Mijović i Čazim Hasanspahić. Sigurnosne provjere. Mada po zakonu o zaštiti tajnih podataka tužioci ne prolaze proces sigurnosnih provjera, to se ne odnosi na njihove saradnike i drugo osoblje zaposleno u tužilaštvima. Međutim, Gordana Tadić kao glavna državna tužiteljica nikada nije uposlenike tužilaštva BiH slala na sigurnosne provjere. Što više, navodno su je upozoravali na to iz Ministarstva sigurnosti BiH i iz VSTV-a. Ali ona nikada nije promijenila svoju odluku.